mislite dakle da je ova dopuna dokumentacije dovoljen razlog za pomicanje roka? Mislite da tako? Pa gledajte, ako imate određeni zakonski rok, onda u njemu trebate donijeti odluku. Ne znam što može utjecati nekakav fonogram s odbora, posebice ako znamo da Ustavni sud za naša referendumska pitanja zna od 12. mjeseca. Dakle, mogli su oni već i zauzeti nekakav načelan stav, a onda i raspisati to obrazloženje. Ali je jasno da se ovdje radi o pritiscima. Zapravo, oni su ovdje u jednoj stisci između ustavnosti samog ustava i pritiska vladajućih. Vidjet ćemo što će na kraju pobijediti. Što zakon propisuje? Kakve sankcije za probijanje? A znamo da u Hrvatskoj sankcija nemamo za bilo što, a kamoli za probijanje roka, ali ja mislim da hrvatski građani su s današnjim danom svjesni kakav Ustavni sud imamo. Ako nije mogao u mjesec dana odlučiti jesu li naša pitanja ustavna ili nisu ustavna.